Sa radio suncem započinjem dan, uz radio sunce tonem u san. Radio sunce slušam cijeli dan. Dragi slušatelji Radio Sunca, dobra vam večer. S vama su danas Ivan i Ana, a pred nama je još jedna emisija S4S Radio. Danas je sa nama predsjednik udruge Tomar Hidžakon, udruge studenata Filozofskog fakulteta s Odsjeka za povijest, koji će nam ukratko predstaviti rad svoje udruge, a osvrnut ćemo se i na božićnu humanitarnu akciju koju je naša udruga provela na splitskim fakultetima. Pa krenimo redom. Evo za početak molim našeg gosta da nam se kratko predstavi. Dobro večer, pozdravljam sve slušatelje Radio Sunca, zahvaljujem na pozivu u emisiju. Dakle, kao što ste rekli, predstavit ću vam ukratko udrugu studenata povijesti Tomar Hidžakon. Inače, zovem se Mate Božić i student sam druge godine diplomskog studija filozofije i povijesti na Filozofskom fakultetu u Splitu. Hvala ti, Mate, što si došao u našu emisiju. Evo, da ne bi mi odmah opteretili naše slušatelje sa teškim temama, idemo na jedan glazbeni broj.
Evo nas nazad, slušate emisiju S4S Radio, razgovaramo sa predsjednikom udruge Toma Arhić Đakon s Matom. Dok mnogi vrte oči na spomen povijesti, to ih ne zanima, ova grupa studenata želi razbiti predrasud o povijesti kao nezanimljivom predmetu i probuditi interes među svojim kolegama. Pa evo Mate, reci nam kako i kada nastala udruga Toma Arhić Đakon? Udruga studenata povijesti Toma Arhić Đakon je nastala tijekom akademske godine, dakle 2011-2012. na inicijativu nekolicine studentica i studenata povijesti Filozofskog fakulteta u Splitu, koji su uvidjeli zapravo i potrebu i prostor za svojevrsnim djelovanjem i aktivnošću upravo ovakve udruge. Dakle, sama inicijativa je, dok se zapravo realizirala, proteklo je dosta vremena, međutim pri koncu akademske godine, točnije krajem 5. mjeseca, uspjeli smo održati jednu osnivačnu skupštinu na kojoj smo dakle i formalno osnovali udrugu. Zašto baš udruga nosi ime Toma Arhić Đakon? Pa, kao što je recimo u historijskim krugovima poznato, a vjerujem i široj javnosti, Toma Arhić Đakon je najstariji, može se reći, i hrvatski kroničar, a osobito kroničar grada Splita. Naime, njegovo djelo, dakle Historija Salonitana, predstavlja i svojevrsne začetke hrvatske historiografije. Naravno, to djelo koje je nastalo još u 13. stoljeću na jedan zanimljiv način priču kako o povijesti samog Splita, tako i o povijesti Dalmacije, općenito Hrvatske. Upravo zato smo se odlučili da naša udruga ponese ime, dakle, autora te kronike, to je Tome Arhić Đakona, budući da je on na neki način otvorio vrata budućim, recimo tako, povjesničarima. Pretpostavljam da dosta i Splićani studenata ne zna biti tko je Toma Arhić Đakon. Pa da, nažalost smatram da je to istina, međutim ta osoba, kao i mnoge osobe iz splitske povijesti, zaslužuje dakle da bude sačuvana u, recimo tako, društvenoj memoriji, a osobito u, recimo tako, svijesti studenata, budući da je on, Toma Arhić Đakon, kao osoba zaslužna za sam znanstveni razvoj Splita, splitskog društva i tako dalje. A reci nam, na koji način djeluje vaša udruga? Jer su u pitanju nekakva predavanja, događaji? Da, udruga djeluje zapravo kroz više aspekata. Recimo, prvenstveni cilj nam je populariziranje povijesti i historiografije općenito i u tom smislu mi se trudimo, dakle, popratiti različite simpozije, znanstvene skupove, zatim nastojimo i sami organizirati određena predavanja, recimo izlete na određene povijesne lokalitete. Nadalje, sljedeća važna aktivnost nam je i poticanje prekogranične suradnje u svrhu razvijanja historiografskog istraživanja, dakle kako bi se određena povijesna pitanja sagledala iz više perspektiva. I u tom smislu smo također uspostavili odnose s drugim, dakle, studentskim povjesničarskim organizacijama, ne samo u Hrvatskoj nego i na inozemstvu. A treći aspekt je naravno i, recimo tako, trud oko poboljšanja samog studentskog standarda, uvjeta studiranja općenito u gradu Splitu. Dobro, kako je bio odaziv na te odlaske na lokalitete i obilazak? Pa mislim da nam je odaziv bio prilično dobar s obzirom da smo tek nedavno osnovani. Dakle, uvijek je, recimo tako, opće prihvaćeno, recimo tako, da se određeni povijesni lokaliteti posjete, jer po mom mišljenju na Splitskom odsjeku za povijesti zapravo nema previše prilike za terensku nastavu, tako da smo stvarno naišli na jedan dobar odaziv što se tiče, recimo, tih izleta. A što se tiče izlaganja, također smatramo da
da su ta izlaganja također bila dosta dobro posjećena i da smo isto tako izazvali dosta zanimanja među studentima. A tko sve može postati član vaše udruge i na koji način? Pa što se tiče članova udruge, članovi mogu postati svi građani, dakle, bez obzira da li su studenti, bez obzira da li studiraju povijest ili neki drugi smjer, dakle, općenito udruga je otvorena svima, dakle, dovoljan uvjet je da su ljubitelji povijesti i historiografije i da mogu i žele, dakle, pomoći ostvarivanju ciljeva udruge. Dakle, onda pozivamo sve zainteresirane, odnosno ljubitelje povijesti da se jave u vašu udrugu. Da, naravno, to bi nam bilo vrlo drago. Noć se budi tamo, skriva me. Slušam kako more šapuće. Južni vjetar nježno tješi me. Možda zna da noćas ne staje. Sva ta čežnja lude ljubavi, što je pamte ove obale. Kad mi ljubav otmu nepravdom, skriven tamo noći plakaću. Život svoj, sreću svu dao bi samo za jedan tvoj poljubac. Dobro znam kako ti možeš dati sve, možeš uzet sve. Kada ljubiš, ljubiš me. Radio Sunce me jako opušta i često ga sluša i kada ga upalim, ulipša mi dan. Dugo toplo ljeto počinje. Sve su škole prazne ostale. Ti si na put s ocem otišla. Sad ne mogu da te dodirnem. Život svoj, sreću svu dao bi samo za jedan tvoj poljubac. Dobro znam kako ti možeš dati sve, možeš uzet sve. Kada ljubiš, ljubiš me. Život svoj, sreću svu dao bi samo za jedan tvoj poljubac. Dobro znam kako ti možeš dati sve, možeš uzet sve. Kada ljubiš, ljubiš me. Na valovima sreće, mira i spokoja, gdje brod pronađe mirnu luku, a nemirna rijeka svoje more. Radio Sunce. Na radijskim valovima pozitivnog. Dragi slušatelji S4S radija, s vama su danas Ana i Ivan, a nakon glazbene pauze i razgovora sa predsjednikom udruge Tomar Hidžakon reći ćemo nekoliko riječi o humanitarnoj akciji Igračka jedna, osmijeha vrijedna.
Kao što već znate, pretpostavljam, naša udruga S4S prosinac je proglasila mjesecom darivanja. Tako smo ovog tjedna cijelog svakim danom sakupljali igračke za djecu s KBC-a Firule. Odaziv je bio velik i ovim putem zahvaljujemo svima koji su se odazvali i svojim prilogom djeci uljepšali ove praznike i Božić. Pa poslušajmo izjave nekoliko studenata koji su bili na našoj akciji. Oduševljena sam s ovom akcijom koju je organizirala vaša udruga Studenti za studente i sama sam sudjelovala u akciji, donijela igračke i nadam se da će i ovaj tjedan odaziv biti još veći. Akcija je odlična i mislim da se ne bi trebali odazvati samo studenti nego svi građani Splita i trebalo bi biti više ovakvih humanitarnih akcija. Akcija je super i u božićnom duhu, ako bi češće trebalo raditi ovakve stvari. Sama sam se odazvala na ovu akciju. Mislim da su udruga Studenti za studente to super napravili, da su se sjetili tako lijepih stvari i te djece kojima će sigurno mnogo značiti ove igračke i sigurno će mi uljepšati ovo vrijeme u božićno. Evo, još jednom velika hvala svim studentima koji su nas podržali. A S4S mjesec darivanja ide dalje. Pozivamo sve studente koji su u mogućnosti da u ponedjeljak 17.12. sudjeluju u našoj akciji darivanja krvi u studentskom centru. Također pratite našu Facebook stranicu, nađite nas na Facebooku Udruga Studenti za studente Split, jer vas nagrađujemo i tamo. Eto, dragi naši, emisija S4S bliži se svome kraju. Razgovarali smo o S4S mjesecu darivanja i s nama je bio student Filozofskog fakulteta Mate, predsjednik udruge Tomar Hidžakon. Evo, za kraj ćemo ga još pitati, ima li neku poruku za studente iz Splita? Da, svakako, hvala na pitanju. Dakle, jedna poruka za sve studentice i studente, ali i općenito za sve građane Splita. Dakle, pozivamo ih da se uključe u rad udruge, jer zapravo naša udruga ima aktivnosti koje su vrlo raznovrsne i zapravo svi su pozvani da se uključe, kao što sam rekao, bez obzira da li su studenti ili nisu studenti, da li studiraju povijest ili ne studiraju povijest. Dakle, dovoljno je da imaju dobru volju i da nas žele podržati. Hvala ti, Mate, hvala svim dragim slušateljima i uz još jednu pjesmu pozdravljaju vas Ivan i Ana. ...90,2 i 92,9. Radio Sunce. I can't avoid the lightning.